moguće? Od kad si ti postao skroman? A kad sam vidio Ambar da se penje na scenu, mislio sam da će biti gusto. Ja također. Da, već sam vidio Ambar kako čupa Lunu za kosu i Gaston, onda sa jesi njih... normalan, ej! Hej, smiri se. Što ti je? Još se ljutiš jer si izgubio okladu? Ko kaže da jesam? Daj, valjda ne misliš još uvijek da imaš šanse s Lunom? Naravno. Ne, zaboravi, to je izgubljeni slučaj. Zašto se ne smiriš s Ambar? Baš ste super parić vas dvoje. Ako se prijavite na natjecanje u rolanju, sigurno ćete razvaliti. A vi? Ne, ja ne sumnjam da ću se prijaviti. Ma daj, što je bilo? Neko se boji poraza, jel? Ne. Ili se bojiš Delfi? Ne, uopće, ne bojim se Delfi, nego me ne zanima. Zašto ne? Što bi falilo da ste par? Pa malo je teško objasniti, nekako ne osjećam povezanost. Opet sviđa mi se to što je luda za mnom, ali nije moj tip. Hahaha, izlike. Ako je djevojka lijepa, onda je lijepa i gotovo. A što bi ti još htio? Joj, drugo lice Saturna. Što? Oprosti, nisam Drugo lice preslušala. Saturna, odlična je. Zamisli tu budućnost, ha? Kakav ti je bio kraj? O, oprosti, sigurno još nisi pročitala do kraja. I prvo poglavlje je dobro, kada mama kaže... Dobro, poslije ćeš mi reći. Knjiga, ostavili si knjigu. Hvala. Molim. Što je njoj?